Dragi učenici, dragi petaši, pozdravljam vas na početku još jedne video lekcije u kojoj ćemo učiti o vrhovnom rimskom bogu Jupiteru i od jezičnih sadržaja proučit ćemo glagolska stanja i vrijeme indicative presenta pasivnog. Podsjećam da u svakom trenutku možete ovu projekciju video lekcije zaustaviti i vratiti se natrag i ponovo poslušati, pogledati ako nešto niste dobro shvatili, zapamtili, ako naprosto želite još jednom vidjeti. Također, za sve dodatne informacije, dodatne materijale i slične stvari možete se obratiti svojim učiteljima latinskog jezika. Nakon ove video lekcije moći ćete prepričati priču o Jupiterovom rođenju i objasniti značaj boga Jupitera u rimskom panteonu. Moći ćete razlikovati aktivne glagolske oblike od pasivnih. Moći ćete upotrijebiti aktiv i pasiv u hrvatskom jeziku znajući što upotrebljavate. I također ćete moći prepoznati i pravilno prevesti indikativ prezenta pasivnog kada naiđe u rečenici u latinskom jeziku. Za praćenje ove video lekcije trebate pripremiti bilježnicu iz latinskog jezika i olovku ili penkalu. Jupiter, vrhovni i glavni rimski bog, izjednačio se sa Zeusom u grčkoj mitologiji. Takvo izjednačavanje ili usličnjavanje likova nazivamo sinkretizmom. U Rimu, na Kapitoliju, postojao je stari prastari hram posvećen Jupiteru pod naslovom Jupiter Optimus Maximus. Optimus Maximus znači najbolji, najveći. Taj hram bio građen od 525. do 509. godine prije Krista. Počeo ga je graditi kralj Tarquinije Prisko, a završio ga je Tarquinije Oholi. Hram je kasnije nekoliko puta izgorio i bio obnavljan. Na Kapitoliju je također stolovala kapitolijska trijada, u kojoj su bili Jupiter, Junona i Minerva. Više o samom Jupiteru pogledajte u kratkoj video prezentaciji koja slijedi.
Stigli smo i do teksta koji govori o Jupiteru. Ja ću vam sada tekst pročitati, dobro slušajte, a zatim zaustavite reprodukciju ove video lekcije i tekst pročitajte najmanje jednom sami, a zatim ga prepišite u svoje bilježnice. Taj prijepis će vam kasnije trebati. Temporibus antiquis multi dei et deae aromanis coluntur. Jupiter aromanis maxime colitur. Jovis parentes Saturnus et ops sunt. Saturnus Jovem devorare cupit, sed amatere servatur. Postea Saturnus a Jove vincitur, et in Tartara mititur. Jupiter primus inter deos et deas est. Multae fabulae ab auctoribus romanis de Jove narantur. Slijede pitanja za razumijevanje teksta. Nadam se da pred sobom imate tekst koji ste prepisali. Pitanje: kada su u Rimu bili štovani mnogi bogovi i božice? Odgovor na latinskom je temporibus antiquis. Koji je bog bio najviše štovan od Rimljana? Jupiter. Tko su Jupiterovi roditelji? Saturnus et Ops. Što Saturn želi učiniti? Jovem devorare. Tko spašava Jupitera? Amatre servatur. Što se poslije dogodilo sa Saturnom? A Jove vincitur et in Tartara mititur. Kakav je Jupiter među bogovima i božicama? Primus inter deos et deas. Što je bilo ispripovjedano od rimskih pisaca? Multae fabulae de Jove. Pogledajmo sada nekoliko riječi koje poznajemo iz hrvatskog jezika. U hrvatskom su te riječi naravno latinizmi. U tekstu imamo antiquus, star. Od ove riječi, odnosno ovu riječ, možemo prepoznati u hrvatskim riječima latinizmima. Antika, antikni namještaj, antikni nakit, antikvarijat, antikvitet i drugima. Riječ maksime, najviše, maksimalan, maksimizirati i slično. Servatur, od glagola servo servare, recimo imamo riječ server, poslužitelj. Riječi imena Jupiter i Saturnus u hrvatskom su se sačuvala između ostalog i kao nazivi planeta, Jupiter i Saturn. Primus se pojavljuje na primjer u riječima primat, primaran, prima balerina i mnogim drugima. Fabula, priča. Imamo i mi fabulu. Znači, to je riječ koja u potpunosti ušla u hrvatski jezik. Govorimo recimo o fabuli nekog romana. Ponovimo sada deklinaciju imenice Jupiter Jovis maskulinum, koja je imenica treće deklinacije konsonantskih osnova, naravno muškog roda. Ona se deklinira samo u jednini jer se radi o imenu. Ovako ide: Jupiter, Jovis, Jovi, Jovem, Jupiter, Jove. Slično se deklinira i imenica bos povis maskulinum, koja znači govedo. A u množini koju ova imenica ipak ima, genitiv glasi boum, a u dativu i ablativu imamo bobus ili bubus. Dakle, ne bovibus, nego bobus ili bubus. Pogledajmo sada koji su dijelovi jednostavne proširene rečenice. To su subjekt, koji odgovara na pitanje tko ili što, recimo učitelj. Tko nešto radi učitelj. Predikat odgovara na pitanje što radi.
učitelj priča. A bliži objekt odgovara na pitanje koga ili što. Recimo priča. Učitelj priča priču. Ovakve rečenice moramo zapamtiti dobro kako izgledaju, jer će nam biti potrebne kada budemo prebacivali, odnosno kada budemo radili rečenice u pasivu. Pogledajmo sada glagolska stanja. Kao i u hrvatskom, i latinski jezik ima dva glagolska stanja. To su aktiv i pasiv. Razlika između hrvatskog i latinskog je u tome da se u hrvatskom jeziku pasiv izbjegava, a latinski jezik na neki način voli pasiv. Znači, rečenice u pasivu su vrlo česte u latinskom, puno češće nego u hrvatskom. Pogledajmo sada o čemu se radi. Aktivna rečenica, na primjeru, učitelj priča priču. Znači, učitelj nešto radi, on je aktivan, zato je to aktiv. Učitelj priča. U pasivu je priča ispričana od strane učitelja. Znači, priča je ispričana, na priči se vrši radnja. Druga rečenica, učenici čitaju knjige, aktivno oni čitaju, oni nešto rade, a kad imamo knjige su čitane od učenika, onda se na knjigama vrši radnja. Značenje tih rečenica je podjednako. Sad pogledamo malo detaljnije. Učitelj priča priču, učitelj je subjekt u nominativu jednine, priča je predikat u trećem licu jednine i priču koga ili što i bliži objekt u akuzativu jednine. U drugoj aktivnoj rečenici imamo slično, samo što imamo nešto množine. Učenici čitaju knjige, znači subjekt učenici nominativ množine. Čitaju je predikat u trećem licu množine. A knjige koga ili što učenici čitaju je bliži objekt u akuzativu množine. U pasivu je situacija drugačija, znači priča je subjekt u nominativu jednine. Je ispričana je predikat u trećem licu jednine prezenta pasivnog. A od strane učitelja, jer učitelj je pričao tu priču, odnosno priča tu priču, je vršitelj radnje pasivne rečenice. On obično u hrvatskom ide u genitiv s prijedlogom od koga čega ili od strane koga, a ponekad stoji i u instrumentalu, što ćemo vidjeti kasnije. Druga rečenica, knjige subjektu nominativu množine su čitane predikat u trećem licu množine prezenta pasivnog i od učenika vršitelj radnje pasivne rečenice. U latinskom se pasiv u nekim vremenima tvori nastavcima, pa se tako indikativ prezenta pasivnog tvori pomoću nastavaka r, ris, tur za jedninu i mur, mini, antur za množinu. Kako se ti nastavci dodaju na glagolske osnove pojedinih konjugacija, vidjet ćemo malo kasnije. Evo, pogledajmo na primjerima. Uzet ćemo za prvu konjugaciju glagol lauda laudare. On se konjugira ovako. Laudor, laudaris, laudatur, laudamur, laudamini, laudantur. Glagol moneo monere, opominjati, ide. Moneor, moneris, monetur, monemur, monemini, monentur. Što se značenja tiče, recimo laudatur bi značilo hvaljenje. Moneo monere, monentur, treće lice množine, opominjani su ili one su opominjane. Glagol vendo vendere, prodavati, to je treća konjugacija konsonantske osnove, ide ovako. Vendor, venderis, venditur, vendimur, vendimini, venduntur. Kupio kupere, željeti htjeti, treća konjugacija glagolina io, kupior, kuperis, kupitur, kupimur, kupimini, kupiuntur.
I punio punire, kažnjavati. Punior, puniris, punitur, punimur, punimini, puniuntur. U nekim oblicima, vjerojatno ste primijetili, stavila sam vam duljine iznad a, e, i. To je zbog lakšeg nalaženja mjesta naglaska, međutim možete tome doskočiti tako da pažljivo slušate i pokušate ponoviti za mnom kako se to naglašava, da vam bude onda lakše. Naime, naglasak se mijenja prema konjugaciji i dosta je važan. Što se tiče glagola sum esse, on jednako kao i glavni glagol biti u hrvatskom nema pasiv. Što mislite, zašto je tome tako? Možemo reći da taj glagol nema pasiv zato što sam po sebi, ti aktivni njegove oblici koje on ima, ima pasivno značenje. Prevedemo sada nekoliko glagolskih oblika u pasivu, više oblika za vježbanje prevođenja, pojedinačnih oblika i u rečenicama dobit ćete u zadacima na kraju video lekcije i naravno od svoga učitelja ili učiteljice latinskog jezika. Od glagola laudo laudare hvaliti, laudor znači hvaljen sam. Moneris opominjan si, venditur prodan je, kupimur željeni smo, punimini kažnjeni ste, koluntur štovani su. Ovdje imamo dvije rečenice koje prebacujemo iz aktiva u pasiv. Najprije na hrvatskom, onda i na latinskom. Prva rečenica, učitelj priča priču. Najprije odredimo subjekt je učitelj u nominativu jednine, priča je predikat u trećem licu jednine aktiva, i priču je bliži objekt u akuzativu jednine. Kada to u hrvatskom prebacujemo u pasiv, dobivamo sljedeću situaciju. Subjekt je sada ono što je prije bio bliži objekt, znači priča, nominativ jednine, zato što je u aktivnoj rečenici to bio akuzativ jednine. Je pričana, dakle on priča, a sada je priča pričana, to je predikat u trećem licu jednine pasiva, jer se povezuje sa priča. I na kraju učitelj koji je subjekt u aktivnoj rečenici postaje vršitelj radnje u ovoj novoj pasivnoj rečenici i rekli smo ako je nešto živo u pitanju, onda će tu ići prijedlog od s genitivom. Dakle, priča je pričana od učitelja ili od strane učitelja. Kako to izgleda na latinskom? Vrlo slično. Magister fabulam narat. Neću ponavljati, analizu je jednaka kao i u hrvatskom. Međutim, kada to prebacujemo, osim reda riječi, još se neke stvari razlikuju. Dakle, bliži objekt u akuzativu fabulam. On postaje, kao i u hrvatskom, subjekt, znači fabula, koja je u nominativu jednine, priča. Magister, vršitelj radnje, odnosno subjekt aktivne rečenice, postaje vršitelj radnje u pasivnoj, a ovdje imamo, dakle, u pasivu vršitelj radnje ide prijedlog a s ablativom, a magistro. I predikat, koji je bio u trećem licu jednine aktiva, ide sada u pasiv, budući da je fabula jednine, to će također biti treće lice jednine pasiva. Ovako, na brzinu, vjerojatno ne možete dobro shvatiti ove, kako bismo mogli nazvati, skice. Međutim, preporučujem toplo da ih lijepo prepišete u svoje bilježnice i polako proučite i provježbate na nekoliko sličnih rečenica koje ćete sami smisliti. Pogledajmo sada još jednu rečenicu. Ovdje imamo nešto množine. Dakle, učenici čitaju knjige, aktiv. Učenici nešto rade, oni čitaju. U pasivu knjige su čitane od učenika. Dakle, na knjigama se vrši radnja. Učenici su subjekt u nominativu množine.
čitaju je predikat u trećem licu množine prezenta aktivnog, a knjige su bliži objekt u akuzativu množine, jer ih ima više. Oni ne čitaju jednu knjigu, nego čitaju knjige. I kada to prebacujemo u pasiv, onda taj bliži objekt postaje subjekt. Znači, tko ili što knjige, što se s njima događa, one su čitane. Tko ih čita? Učenici. Znači, one su čitane od učenika ili od strane učenika. Znači, knjige su subjekt u nominativu množine, su čitane je treće lice jednine prezenta pasivnog i od učenika je vršite radnje, dakle od genitivom u hrvatskom. U latinskom to prevodimo, aktivnu rečenicu bez ikakvog problema, nadam se, discipuli libros legunt. Jedina razlika između hrvatskog i latinskog je ovdje u tome što glagol stoji na kraju. Rekli smo da u latinskom glagol, odnosno predikat, najčešće stoji na posljednjem mjestu u rečenici. Znači, discipuli su subjekt, libros bliži objekt, legunt je predikat u aktivu treće lice množine jer ima više učenika koji čitaju. Sada kada prebacujemo u pasiv, onda te knjige koje su bliži objekt postaju subjekt. Znači, libri, tko ili što knjige. A discipulis, od učenika, leguntur, su čitane. Znači, subjekt u nominativu množine, vršitelj radnje a discipulis, znači ablativ množine, i leguntur je treće lice množine, pasiva. Pogledajmo sada još nekoliko detalja o vršitelju radnje pasivne rečenice. Dakle, ako je taj vršitelj radnje nešto živo, onda ide u ablativ uz prijedlog a ili ab. I sada je pitanje zašto a ili ab, zašto ne samo a, zašto ne samo ab. A stoji prije konsonanta, znači prije zatvornika, ab prije otvornika, samoglasnika, zbog lakšeg izgovora. Znači, ako je vršitelj radnje učitelj, onda ćemo u latinskom imati a magistro. Ako je vršitelj radnje učenik, a discipulis. Međutim, ako su to rimski pisci kao u našem tekstu, onda će to biti ab auctoribus romanis, jer bi a auctoribus romanis Rimljanima bilo teže izgovoriti. Znači, ovo ab auctoribus je zbog lakšeg i blažeg izgovora. Ako je vršitelj radnje pasivne rečenice nešto neživo, onda on ide u ablativ bez prijedloga. Na primjer, digito pulsatur, nešto je udareno prstom. Manu, rukom. Manu tenentur, držani su rukom. Kuru, kolima. Kuru vehimur, vozimo se kolima. Otvorite sada bilježnice na mjestu gdje ste prepisali tekst. Naime, u ove dvije rečenice koje ćemo sada malo bolje pogledati, morate, odnosno trebali biste moći prepoznati prve dvije rečenice iz teksta koje sam očistila od svega što nije pasivna konstrukcija. Dakle, ovdje ćete vidjeti čistu pasivnu konstrukciju, znači sve ono što ide u pasiv, bez onih dodataka koje možete vidjeti naravno u bilježnicama. Prva rečenica, dakle dio rečenice, dei et deai a romanis coluntur. To ćemo prevesti, naime pogledat ćemo najprije, evo ovako, dei su subjekt u nominativu množine, bogovi i deai. Božice, koluntur, suštovani, a romanis, od Rimljana. Subjekt, još jedan subjekt u nominativu množine, vršitelj radnje, koji je, znači imamo ovdje prijedlog s ablativom, prijedlog a s ablativom, i treće lice množine, indikativa prezenta pasivnog, koluntur. Vrlo jednostavno to možemo prebaciti u aktivnu rečenicu prema onim skicama koje smo malo prije radili. Znači, romani deos et deas colunt.
Sljedeća rečenica: Jupiter Aromanis colitur. Imamo Jupiter je subjekt u nominativu jednine, znači Jupiter. Colitur je štovan. Znači Jupiter je štovan, Aromanis od Rimljana. I sada kada to prebacujemo u aktiv, dobit ćemo Romani Joven Colunt. U tekstu koji ćete trebati prevesti imate nekoliko ovakvih rečenica s pasivom, sličnih rečenica s pasivom. Dakle, preporučujem vam za početak da prevedete onaj dio koji se tiče pasivne konstrukcije i onda dodate ostalo što stoji također u rečenici. Kako biste provjerili realizaciju ishoda, riješite sljedeće zadatke. Prepričajte priču o Jupiterovom rođenju i navedite najmanje 8 njegovih naslova. Bilo ih je u onom kratkom filmu, videu, više od 8, puno više. Zatim, razvrstajte aktivne i pasivne oblike u zadatku koji ćete naći na poveznici. Poveznicu trebate upisati u adresnu traku svoga pretraživača. Također, napišite najmanje 5 pasivnih rečenica na hrvatskom jeziku i prebacite ih u aktiv. Možete i obrnuto, znači napišite 5 aktivnih i prebacite ih u pasiv ako vam je tako lakše. I na kraju provježbajte uporabu pasiva na poveznici koju ćete također upisati u adresnu traku svoga pretraživača. Imamo i domaću zadaću. Uz pomoć riječi na poveznici koja će vas odvesti na Quizlet, ako ju trebate upisati u adresnu traku svoga pretraživača, prevedite tekst početka video lekcije. Također, ispišite u kratkim natuknicama najvažnije, ali zaista najvažnije podatke o Jupiteru koje ste uočili u kratkoj prezentaciji na početku video lekcije. Pazite, tamo podataka o Jupiteru ima zaista jako puno, pa nemojte baš sve prepisivati, nego se malo se odlučite što vam je važnije od ovih drugih navoda. Prezentaciju, ako ne želite ponovo odvrtjeti ovu video lekciju natrag, onda možete tu prezentaciju pogledati na ovoj poveznici. I također prevedite izreku Quod licet Jovi, non licet Bovi. A ja vas sada sve lijepo pozdravljam na kraju ove video lekcije i do nekog sljedećeg susreta. Srdačno vas pozdravljam. Valete, discipuli.